Drugi dio sporta ponedjeljkom krećemo s mladim uspješnim sportašem Domagojem Buhinjakom iz Koprivničkih Bregi, koji se plasirao na svjetsko prvenstvo u talentskom boksu. Domagoj, talentski boks u klubu Samuraj, trenira 3 godine, a izravan plasman omogućilo mu je osvojeno državno prvenstvo u K1 u kategoriji senjora do 81 kg. Na treningu ga je posjetila kolegica Ivana Ledinski. Ljubav prema borilačkim sportovima kod Domagoja je bila izražena od malena, a kada je počeo trenirati tajlandski boks, shvatio je da je to sport stvoren za njega. Najviše me privlači stega i disciplina, rad, muka i uvijek se sve isplati. I doista se isplatilo. Od kickboks reprezentacije dobio je pozivnicu za sudjelovanje na svjetskom prvenstvu. Krajem rujna za hrvatsku reprezentaciju nastupit će u Brazilu. Nisam ja ni znao da se, ako se osvoji državni naslov, da se ide na svjetsko. To je meni stvarno nije bilo u prvom planu. Kad sam osvojio, kad jedan svi govore ajmo u Brazil, kako Brazil, ljudi moji. I onda sam poslije saznao, dobio sam poziv od kickboks reprezentacije. Nakon toga krenuo je problem s financijama. Trebalo je prikupiti novce za odlazak na prvenstvo. Evo, u zadnji čas smo prikupili novac i stvarno sam zahvalan svima. Čak neki moji prijatelji iz školskih klupa su mi pomogli, stvarno skromno, ali ono od srca. Jedina briga sada za Domagoja je što bolji nastup u Brazilu. Iskustvo s državnog natjecanja zasigurno će mu pomoći u tome. Imao sam 4 borbe, od 10 ujutro do 8 na večer sam se borio. Znači stvarno za jedan dan malo previše za tijelo. Hvala Bogu, bio sam dobro pripremljen i stvarno fokusiran na razini i uzeo sam to državno s lakoćom. Svoj uspjeh zahvaljuje i treneru Vinku Pehardi, koji s njim svakodnevno trenira. Pripreme za prvenstvo iziskuju puno rada, truda i odricanja. Rekreacijski treniramo 3 puta tjedno, znači ponedjeljkom, srijedom i petkom, ali uz to, Domagoj, znači uz tu grupu, trenira svaki dan. Sve ostale dane, neke dane i po 2 puta trenira. Kako ih konkurencija očekuje, ne znaju, ali oni će biti spremni. Nikad ne pratim neprijatelje, protivnike u kutu. Ne zamaram se s tim previše, jednostavno ko mi dođe u kut dođe i da vidimo ko je jači, ko je bolji. Osim dobre fizičke spreme, za uspjeh u sportu potrebna je smirenost i strpljenje. Ima teških udaraca, stvarno i nokauta. Ja sam, na primjer, nokautirao dečka u Poreću, kružnim udarcem u jetru. Naravno, nije mu ništa bilo, ali to kada te presjeće, to moraš stati. Ima stvarno makljaže, dolaze dečki, ima svakakvih boraca. Znači, dolaze dečki koji su stvarno nabrijani, ali oni se ispušu u prvim minutama. Jel? Nisu oni profesionalci da mogu izdržati cijeli meč takav. I onda pogreške i to, i onda uvijek izvučemo deblji kraj. Pa to je za mene, a i za mnoge druge takve sportaše kao ja, umjetnost. Stvarno, evo, da vi vidite, biti da ste u mojoj glavi 5 minuta, shvatili bi me u potpunosti. Mnogo ljudi, da, pretenziraju. U biti ima i takvih ljudi koji iskorištavaju ovakav trening i nauče ovdje udarce i onda nažalost iskorištavaju vani i po raznim, ne znam, diskotekama, ali toga kod pravog čovjeka i kod pravog borca nema, to je stvarno u svrhu samo sporta. Koliko je ovaj sport grup, Domagoj je i sam osjetio. Moj prijatelj s kojim sam trenirao pogodio me u nos i stvarno 2 tjedna me unutra onak boljelo i peklo sve, ali ništa, to je ljubav, to moraš voditi. Ljubav prema ovom sportu Domagoj dijeli s još 30 članova kluba Samuraj, a sudeći prema interesu moglo bi ih uskoro biti i znatno više. U zadnje vrijeme, znači kako škola počinje, sve više ljudi nas kontaktira, dolazi na treninge, interesiraju se, čak i cure isto. Jako puno što nas je iznenadilo, imamo dosta cura. U klubu čak 8-9 cura dolazi na treninge. Iako klub djeluje tek 3 godine, njegovi članovi bilježe značajne rezultate. Klubu
je prošle godine u biti Nikola Bos postigao prvi uspjeh. To je bila medalja sa državnog prvenstva tajlandskog boksa, srebrna medalja. Nadamo se da će se uskoro okititi medaljom sa svjetskog prvenstva. Gimnastička sezona tek u rujnu i listopadu. Zaslužan je Stojan Matavulj. Uz Matavulja koji tumači oca Jurića,